Riječka hitna pomoć dnevno primi i do 250 pacijenata. Ovog ljeta porast broja utopljenika. Odlazak na godišnji odmor prilika je za lopove. Iz policije pozivaju na oprez. Čavle slave svog zaštitnika. Bogat program trajati će od 19. do 28. kolovoza. U Lignju otvoren novo uređeni boćarski dom. Poznata slastičarna u središtu Rijeke zatvorila vrata. Uskoro stiže svjetski lanac brze prehrane. Sutra na Kvarneru sunčano uz promjenjivu na oblaku, krajem dana pogoršanje vremena. Nenad iz Češke, umjesto na plaži, dan je proveo u zgradi hitne pomoći u Rijeci. Uzrok, pad s bicikla, prilikom čega je slomio ruku. Na Malom Lošinju jedan rengen ne radi, znači da sam morao 4,5 sata brodom da dođem ovdje zbog toga. Ako se tamo desi nešto, ne znam šta će biti. Loše dojmove zdravstvenog sustava na Lošinju popravilo je osoblje hitne pomoći na Sušaku. Svi su mladi, svi se jako fino ponašaju prema pacijentima i jako sam iznenađen. Ugodno iznenađena je i Riječanka koja je došla zbog uganuća gležnja. Sa kauča sam nezgodno doskočila i noga mi se izvrnula i evo, upropastila sam se ljeto. Ljudi su stvarno bili ljubazni, sve su napravili što je trebalo, svi su bili krasni i brzo je to zapravo sve i obavljeno i svaka čast, evo, nemam šta drugo reći. Gabriela i Nenad tek su dva od gotovo 200-tinjak pacijenata koji se dnevno zaprime na hitnoj riječkog KBC-a. U ljetnim danima broj pacijenata zna biti i 250. Povećan je broj nekakvih ozljeda, znači traumatoloških pacijenata, preloma i slično, a isto tako, znači, utopljenika je jako puno ove godine. I normalno, s obzirom na ove velike vrućine koje su bile, znači pogoršanje nekakvih kroničnih tegoba kod naših kroničnih bolesnika. Tijekom ljetne sezone češće su i prometne nesreće. Samo prošloga tjedna u Primorsko-goranskoj županiji dogodilo se 13 teških nesreća u kojoj su dvije osobe poginule, a 12 ih je teško ozlijeđeno. Nažalost, bilo ih je i previše ove godine, pogotovo, znači, mladih koji nažalost su poginuli, što na licu mjesta, što ovdje kod nas, znači, koliko god se pokuša napraviti sve, te prometne nesreće su možda jedne od gorih stvari. Posla je puno, a medicinskog osoblja premalo. Sad u zadnje vrijeme fali sestrinskog kadra. Mi smo pojačani sa mladim liječnicima, znači, koji dolaze umjesto na staž, na sekundarijat, tako da njima je to dobro iskustvo, uče od nas, a isto tako nama je velika pomoć. A problem se normalno pokazuje kako fali liječnika, znači, izvan bolnice, tako da nekakve turističke ambulante koje su odrađivale veliki postotak ovog ambulantnog posla sad nisu našla liječnika. I sve se to prelijeva na bolnički sustav koji puca po šavovima. A s obzirom na blagi porast oboljelih od COVID-a koji se već sada osjeća, nastavit će pucati i ove zime. Prekrasne plaže, brojne mogućnosti za aktivnosti na otvorenom i vrhunska gastronomija. Sve to privlači turiste na Cres, na kojem je od početka godine ostvaren turistički promet gotovo na razini rekordne 2019. Nakon odličnih rezultata ostvarenih i lipnju i srpnju, isti se trend nastavlja u kolovozu, u kojem je u prvih 15 dana ostvareno oko 200.000 noćenja. Kada promatramo kumulativ od početka godine, na području Cresa ostvareno 780.000 noćenja. Najpopularniji su kampovi. Kada promatramo broj noćenja po smještajnim kapacitetima, najveći je broj ostvaren u kampovima, a slijedi privatni smještaj, a prvenstveno se radi o gostima iz Njemačke, Italije, Slovenije i Austrije, te domaćim gostima. Uživanje u suncu i moru nadopunjuju brojni sadržaji koji su pripremljeni za turiste. Do kraja kolovoza na Cresu nas očekuje vrlo bogat kalendar događanja za velike i male, onih sportskih ali i glazbenih, a ciklus događanja nastavlja se i tijekom polsezone, prvenstveno onih sportskih, kada znamo da je Cres vrlo poznata destinacija za aktivan odmor. Upravo je outdoor turizam jedna od smjernica turističkog razvoja otoka Cresa.
Odlazak građana na ljetovanje, nažalost, je dobra prilika za lopove. Policija je u proteklih 10 dana evidentirala 5 provala u stanove i obiteljsku kuću. Nepoznati počinitelji provalili su obiteljsku kuću na području Turkova u Rijeci, odakle su otuđili razno posuđe. Isto tako, nepoznati počinitelji su provalili u stanove na području Krnjeva u Rijeci, Kastva, te na Opatijskom i Crikveničkom području, odakle je otuđen novac i nakit. Materijalna šteta ovih kaznenih djela procjenjuje se na više od 150.000 kuna. Iz policije pozivaju građane na oprez, neki od savjeta su ne zaboraviti zatvoriti sve prozore prije odlaska, te ne ostavljati ključ stana ili kuće na mjestima dostupnim drugim osobama, već kod susjeda ili kod druge osobe od povjerenja. Brojne turiste, ali i domaće stanovništvo privući će ovogodišnje izdanje Bartoje u Čavlima. Donosi niz kulturnih, zabavnih, sportskih i kulinarskih događanja. Počinjemo već ovaj petak kada nam dolazi jedna rock poslastica, dolazi nam Veliki opća opasnost sa pratećim Eureka bendom, održat će koncert na Trgu hrvatskih branitelja u petak od 21 sat, ulaz je besplatan, tako da evo svi ljubitelji roka počinjemo sa Bartojom u stilu. Bogat je i vjerski dio programa, od 22. do 24. kolovoza održavat će se mise u znak proslave Svetog Bartola, 22. na groblju Cernika, ostale dane u crkvi Svetog Bartola. Gdje ćemo se pomoliti i za naše bolesne, za naše pokojne i za sve mještane. Glavna misa je naravno 24.8. s početkom u 7 sati navečer, a nakon toga u organizaciji naše župe Cernik pripremit će se i normalno slavlje pod nazivom Bartojenak. U subotu 20. kolovoza proslava se seli na Platak. Gdje nas čeka sportsko lice Platka, 4 turnira timskih u odbojci, malom nogometu, košarci, bočenju i prezentaciji disc golfa. A isti taj dan poklapa nam se i evo morat ćete malo i odabrat koje događanje ići jer imamo ženski bočarski turnir u Bočarskom domu Hrastenici. Nedjelja je rezervirana za kaštel grada Grobnika i sve ljubitelje vina i pršuta, a ako i to ne bude dovoljno, tu je udruga Palentar koja će se pobrinuti da nitko ne otiđe praznog želuca. Nakon 2 godine pauze od nemogućnosti održavanja, ponovno ćemo održati event i to prvi put u ovom ljetnom terminu. Nemate svugdje priliku baš isprobati puno sorti vina na jednom mjestu iz cijele Hrvatske, tako da evo pozivam svih da dođu, da probaju, imat ćemo i vrhunskog pršutara. Na sam dan Svetog Bartola, 24. kolovoza, uz misu organizatori su osigurali bogat dječji i zabavni program s početkom u 17 sati. Imat ćemo i trampoline, i ocrtavanje lica, i balone, fritule, evo svašta nešto za djecu, tako da povedite ih, dođite da se zabave, a kasnije na večer imamo Centar harmonike Sabatini koji će nam predstaviti njihove najmlađe članove. Uslijedit će podjela nagrada i priznanje najboljim ovogodišnjim sportašicama i sportašima općine Čavle. Sa početkom u 8:30, evo baš na ovom mjestu gdje se sada nalazimo, iza Doma kulture Čavle. I također podijelit ćemo i nagrade za najbolje okućnice i balkone. A nakon toga normalno fešta kako to već i treba. Bez obzira što se radi o obilježavanju Svetog Bartola, proslava će se nastaviti sve do 28.8. Već drugi dan šećemo putevima Frankopana u gradu Grobniku, 25.8. U 5 sati je okupljanje u gradu Grobniku. A nijedna Bartoja ne može proći bez tradicionalnog natjecanja u kuhanju kotlića u bufetu Pomorac, a 12. po redu održat će se 27.8. Već je više od pola prijavljenih ekipa, maksimalan broj je 24, pa evo ovim putem pozivam svih da se prijave, da ne bi bilo kasno jer imamo znači 24 maksimalan broj ekipa, prijave su u bufetu Pomorac. Cjelokupna manifestacija završava na Platku sa individualnim sportovima, za razliku od prethodnog vikenda kada će brojni trail trkači i brdski biciklisti okružiti Platak sa svih strana. Na radost svih mještana u Lignju je otvoren novouređeni boćarski dom. Koristit će ga 3 kluba koliko ih i djeluje u općini Lovran. Tu je Lovranska draga, Lovran, Liganj i to će biti kroz tjedan stalno puno. I šta je natkriven, ako su loši uvjeti vani se tu odigravaju utakmice, prvenstveno i to. Znači to će uvijek biti puno.
Velika je to stvar za Lovran, koji trenutno broji 19 djece u juniorskim ekipama, a klubovi su iznjedrili i svjetske prvake. 3 godine su sve skupa od prvih radova kad smo i nam je prijetilo urušavanje krova u susjednoj sali, dok smo jedan komad po komad krenuli otvarati, na kraju smo spojili sve u jedan veliki projekt, raspisali natječaje i za otprilike 1,8 milijuna kuna smo dobili nove uređene joge. Boćarski dom sada zadovoljava sve propozicije za natjecanja najvišeg nacionalnog ranga. Meni je posebno drago da je ova dvorana napravljena na području Lovrana. Lovran koji je poznat po svojim boćarima, po svojim rezultatima, radu sa mladima, legendama boćenja kao što je Slavko Olić, koji je jedan međunarodni nivo igrača bio u svoje vrijeme. Čast otvaranja prve staze pripala i Josipu Španjolu, koji je zaslužan za izgradnju joga na mjestu današnje boćarije, te najdugovječnijem boćaru Ermanu Jurinoviću. Osamdesetdvogodišnji Ermano Jurinović bio je dugogodišnji predsjednik kluba. Pola života proveo je u boćanju, a jučer je bio posebno emotivan. Ja se zahvaljujem mojim igračima i svim koji su mi predložili da hitim prvu boću. Neka njih bude hvala svim, a njih jako, jako želim puno sreće i da idu malo veću ligu. Drugu je stazu otvorio junior boćarskog kluba Lovran Ivano Rupčić. Bio sam fokusiran i dobro mi je bilo. A dobro je bilo svima koji su se jučer zatekli u Lignju. Ligan je proslavio Rokovu. Rokova u Lignju je uvijek bio svojevjesni blagdan, s obzirom da je jedini dan kada je se održava misa u lokalnoj crkvici i uvijek je u povijesti bio nešto posebno za Lignjere. Rokova ne može proći bez tradicionalnog jela, repe i fažola. Pojelo se 25 kg repe sa 6 kg fažola te 5 kg suhog mesa. 16. august, Rokova, Sveti Rok je Valignje, dole Crekvica, to se je vaveki. Nekada su ljudi sami imeli repu celu doma, to je celo, samo po repe dišelo. Se je to molalo očistiti, riba, skuhati. Ako je repa dobra, se brzo skuha, a fažol se kuha jedno 2 ure do 2,5. Tako. I onda to sve skupa pomešate da bude gusta. A uz repu i muziku Rokova se slavila do dugo u noć. Poznata slastičarna u centru Rijeke stavila je ključ u bravu. Na Korzo uskoro stiže još jedan lanac brze prehrane. Rijeka više nema kultnih mjesta, odnosno sva su nestala. Ne? Rijeka nema više ni kultnog restorana, ni kultnog kafića, ni ništa. To je sve zatvoreno, sve je preuređeno i ti više u Rijeci nemaš mjesta kao što su bile nekad gradska kavana, kao što je nekad bio kontinental, kao što je bio, ne znam, zlatna škola. To u svijetu takvi lokali se drže vječno i u njima se ništa ne mijenja. Ovo što se radi kod nas ovdje, mislim, nije u redu, počevo od ovoga, ne. Jer ko ima para, može raditi šta god će kod nas. Žao mi je što je došlo do ovoga i sad di će ti ljudi, ja ne znam. Otvaranje ugostiteljskog objekta prehrambenog inozemnog giganta po sadašnjim najavama trebalo bi biti u listopadu. Previše sada toga u Rijeci, Rijeka je pretrpana toga, da. A i nezdravo je na kraju krajeva. To je jedan korak koji znači dvije stvari. Kao prvo, lanac brze prehrane, devastaciju centra grada, uništavanje cjelokupnog riječkog identiteta i pretvaranje u nekakvu bljutavu globalističku amerikanizaciju. Definitivno nam ne fali lanaca brze prehrane, možda fali više baš ovako nešto ko kraš, pogotovo sad kad imamo puno turista. Ova sezona je rekordna, ali dobro bi došlo takvih još objekata umjesto brze prehrane. Ne razumijem zašto. Da li je to neka poslovna politika tvrtke, ne znam kako je poslovao Kraš. Očito da je puno bolja zarada od ovih Burger Kinga. Vidim da mladi jako puno idu u ovaj McDonald's. Ja sam zato da se koriste i prodaju pretežno domaći proizvodi. Naša roba, tih burgera i tih čuda, toga ima i previše. Ne? Mislim, nije to ni prezdravo. Dok je dio građana oštro protiv, ima i onih kojima dolazak jednog od najpoznatijih svjetskih lanaca brze prehrane ne smeta.
Možda bi trebalo nešto za brze prehrane, jer se ljudi sve manje doma pripravljaju za ist, ne, obed i ručak, ne. Mislim da bi to trebalo, ne. Malo je tužno što će se Kraš zatvoriti, jer kao ima tu neku povijest, ali Burger King je fora. Pa ima još kafića. Što. Bivši zaposlenici slastičarne zbrinuti su u vidu otpremnina, ali posao će, nažalost, morati tražiti negdje drugdje. Stara računala, tipkaće mašine, kalkulatori, igrice i igraće konzole. Dio je bogatog postava Riječkog muzeja Pick & Poke, kojeg posjećuju turisti iz cijelog svijeta. I'm 17 years old, so I grew up in this digital century, maybe, and I don't know about these things. I played with a Game Boy, and so it's very interesting for me. To learn about the older generation of technique. Dok su nekima to antikviteti, drugima su uspomene iz djetinjstva. Well, it's like going back to my childhood for me, because I'm I look young, but I'm almost 50 years old. So, so for me, it's a Commodore 64. It's behind there, and I saw some games that we can play again. It feels like I go back to my childhood, and that's really, really nice. Pac-Man and I saw Pong, Street Fighter, so for me it's really amazing. Jedan od posjetitelja je i Saša, kolekcionar stare tehnologije koji jednog dana planira otvoriti svoj muzej. Pojedini modeli koje nemam lično u kolekciji i neki koji su vrlo, da kažem, retki i specifični za, da kažem, ceo svet i znače mnogo i u svijetu kolekcionarstva, ali generalno znače mnogo i ljudima koji, da kažem, prate tu tehniku stariju, tako da ima fantastičnih modela, računara, konzola, igara. Video igra Mortal Kombat izašla je prije točno 30 godina, pa su se tako u Pick & Poke-u neki prisjetili, a drugi tek upoznali s nekad popularnom igricom. Zajedničko će im biti prepričavanje doživljenog. Pick & Poke otvoren je 2007. godine, te je ujedno jedan od 5 svjetskih muzeja stare računalne opreme. Meni sad osobno, meni je ovo sve skupa drago, ja da mogu to reći, ja sam ovdje uložio dosta vremena i novaca, naravno. Ovo je moj život, znači ja sam se u tome pronašao, kako god je to naporno i teško i 2020. napravila svoj dio, znači, tako da je meni cijeli ovaj prostor, znači ovo sve eksponati su mi dragi. Pick & Poke, molim. Muzej nudi ponešto za svakoga. Starije goste obuzme nostalgija, dok mlađi uživaju u starim igrama. Mlađima je tu, mi se sad nalazimo u ovoj prostoriji, to su te stare igre. Više manje Super Mario je jedan planetarno popularan lik. Pac-Man je jedan planetarno popularan lik, za koje znaju i manje generacije. Neki od eksponenata su od iznimnog povijesnog značaja u svijetu tehnologije. To se radi o kompjuteru Next. Next inače je bila firma koju je osnovao Steve Jobs kada je napustio prvi put Apple. Zašto je on povijesno bitan? Iz dva razloga. Znači, ono, jedna trivica, prvi dugometražni računalno animirani film toj istoriji je rađen upravo na ovom kompjuteru. Iako muzej nudi mnogo zanimljivih eksponenata, to je tek 15% od sveukupne kolekcije koje voditelji muzeja posjeduju. Na ovogodišnjem izdanju Trke na prstenac sudjelovati će 16 konjanika koji su jučer u popodnevnim satima na trkalištu Gradišće odradili posljednji trening pred nedjeljnu utrku. Evo, imali smo 8 treninga do sada, zadovoljni smo, konji idu dobro, nemamo znači ni jednog konja problematičnog za sada, vjerujemo da će tako biti isto i za trku. Konjanici su u odličnoj formi, znači pomalo sada bismo rekli, ne znam, dolazi do tih nekih, do neke pozitivne energije, normalno 5 dana prije natjecanja i sad ćemo sigurno, sad će biti malo će se tu više sad ono vidjeti ta razlika možda između nekog iskusnijeg i nekog manje iskusnog. Ovogodišnji voditelj kopljenoše Sandi Maurić, koji je jučer također bio na treningu. Moja uloga je rad sa kopljenošima, kako konjenice odrađuju treninge pred samu trku, tako i ja i njihovi kopljenoši odrađujemo isto taj dio. U defileju, u povorci, primanje koplja, držanje uz konja i tako. Luka Kancelar prošlogodišnji je slavodobitnik koji je jednom osvojio i Viticu.
Ma jedan jako, jako lijepi osjećaj, znači od kad sam krenuo u trku to sam želio cijeli život i jednostavno stvarila mi se jedna velika želja i stvarno sam jako sretan i jako ponosan. Evo kako je bilo na samoj trci prošle godine? Bilo je jako dobro, bilo je jako dobro, bili smo svi blizu, znači na kraju je pola punta presudilo. Konjanike na treningu, trci na Viticu i Prstenac prati tročlani časni sud. A uloga časnog suda je ta da nadzire treninge i kad se održava sama trka da bude to po nekim postavljenima propisima. Moramo paziti, recimo konjanik da prođe u određenom vremenu, to vrijeme je 12 sekundi 150 metara, da pogodi prstenac i da se vrati natrag ispred časnog suda i da nam pokaže koliko je punti osvoja. Kako opremu mora imati konjanici? Evo, svi znači u nedjelju obavezno svi narodne nošnje. Narodne nošnje koje potječu tu iz Vrbanštine. Znači, hlače, čizme, košulju, prsluk i jakno, to je sve, to je prije nekad bilo sve od sukna, sada je to teško naći više tu pravo sukno za nošnje, to je sada više imitacija nego pravo sukno. Organizatori su danas predstavili program manifestacije koja započinje ovog petka u 17 sati s nogometnim turnirom. U 20.30 je podizanje zastave trke na prstenac, a u 21 koncert na placi Napa benda, a u 21 je turnir u Briškuli. U subotu je u 10 sati 9. robot trka na prstenac učenika osnovnih škola. U 13 sati je turnir u Pljočkanju, a u 17 27. trka na Viticu. U 20 je koncert 100 šterni čo, glazba Istre i Primorja u jazz aranžmanu. U 21.30 gađanje glinenih golubova na Gradišću, a u 21 sat koncert na placi Gustafa Alena Vitasovića, Šajete i Elija Piska. U nedjelju na dan trke program započinje u 16 sati uz promenadni koncert limene glazbe i mažaretkinja te domaćeg kuda. U 17 je trka na prstenac, te nakon nje u 21 sat koncert na placi Joleta i Night Express benda, a u 22 sata je vatromet. Pokrovitelj manifestacije predsjednik Republike Zoran Milanović, koji se uz druge uzvanike i goste očekuje u nedjelju na trci.